Prisegnuli ste Hrvatskom ustavu, prije svega Hrvatskoj domovini. Želim vam da se gradite kao ljudi, da se gradite mentalno, da se gradite intelektualno, da učite, da budete tjelesno spremni, da budete u stanju zatrebali obraniti svoj život, da biste onda mogli obraniti i domovinu. Samo spreman vojnik, svjestan vojnik, čvrst i jak vojnik, može ispuniti svoju zadaću. A zadaća je najteža i posao koji ste odobrali je vjerojatno najteži posao koji postoji. To je tako, to je činjenica. To ne govorim zato da bilo kome povlađujem ili laskam. To nije lako ovdje. Želim vam uspjeh u tome, želim vam sadržajne, iskustvom, radom i zadovoljstvom bogate godine, ali isto tako želim vam mir i zdravlje vama i vašim obiteljima, suprugama, supruzima, ženama i muževima, djeci, a jednog dana i unucima. Živjeli domovini vjerni!